Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u emisiju Sveučilišni Zagreb. Na Agronomskom fakultetu 25. listopada održala se Agrostartup konferencija. Udruga Zemlja i ljudi u suradnji s Agronomskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu organizirala je po drugi put konferenciju koja je usmjerena prema povezivanju dosadašnjih praksi i inspiriranju mladih budućih agropoduzetnika da pripreme i predstave svoje ideje. Na Agronomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu održana je Agrostartup konferencija na kojoj se okupilo više od 150 studenata Agronomskog fakulteta, Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu te Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku. Udruga Zemlja i ljudi s motom Inspiriramo poljoprivredu u suradnji s Agronomskim fakultetom organizirala je po drugi put konferenciju koja je usmjerena prema povezivanju dosadašnjih praksi i inspiriranju mladih, budućih agropoduzetnika da pripreme i predstave svoje ideje namijenjene učinkovitijim poljoprivrednim procesima. Konferenciju je otvorio ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić koji je istaknuo kako je ministarstvo prikupilo 50.000 eura bespovratnih sredstava za start-upove, te poručio studentima da se ohrabre, jer upravo su oni ti koji trebaju pokrenuti poljoprivredu, a ministarstvo im je u tom slučaju na raspolaganju. Što se tiče ljudi koji znaju raditi svoj posao, mladih entuzijasta, ali ljudi sa znanjem i zemlje, tog definitivno imamo. Moj današnji posjet ovdje je naravno podstrek vama da uspijete u onome što ste naumili, ali također da vas obavijestim da i naše ministarstvo, Ministarstvo poljoprivrede, odnosno vaše ministarstvo, također uz ovakve hvale vrijedne inicijative organizatora, privatnih poduzetnika i kuća koje žele pomoći mladim poduzetnicima u području poljoprivrede. Mi također imamo mjeru 611 za mlade poljoprivrednike gdje možete dobiti za start-upove do 50.000 eura i zapravo ostvariti te svoje snove i vizije koje želite napraviti i posložiti priču u sektoru poljoprivrede. Moja vrata su vam uvijek otvorena i dapače uvijek prije vama nego nekim drugima, jer ponovo ponavljam, vi ste budućnost i ako vi budete ostali na zemlji u Hrvatskoj, u Zagrebu, u Virovitici, u Požegi, u Ivanić gradu ili bilo gdje dalje, onda ova zemlja i ova poljoprivreda definitivno ima smisla i budućnost. Dekan Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. Zoran Grgić, izjavio je: naša namjera je tijekom školovanja razvijati kreativnost kod studenata i pripremiti ih za poduzetničke projekte, u kojima je startup tvrtka jedna od oblika njihove realizacije. Ovdje moram pozdraviti ne samo studente Agronomskog i Poljoprivrednog fakulteta, nego i Šumarskog fakulteta. Naša želja i namjera je bila dobiti studente Prehrambenog i Tehničkog fakulteta, jer ovo je posao koji ne možemo raditi sami, nego mora raditi cijelo tehničko područje, pa i šire. Tu je biomedicina, odnosno veterinarska medicina, koju ćemo sigurno uključiti u naše aktivnosti. Prorektor za inovacije, transfer tehnologije i komunikacije Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. Miljenko Šimpraga objasnio je ulogu u kreiranju i razvoju start-up tvrtki. Kao prorektor za inovacije i transfer tehnologije moram reći za one mlađe pa i za one starije koji su eventualno nisu pratili ono što smo radili prije na sveučilištu, da je to prvi takav jedan prorektor uopće u povijesti našeg sveučilišta i povijesti Hrvatske. Dakle, zahvaljujući viziji rektora Borasa, shvatio je zapravo da inovacije u perspektivi moraju postati treća misija sveučilišta, a da transfer znanja i tehnologije sa sveučilišta je nešto što pokreće gospodarski razvoj danas najrazvijenijih zemalja u svijetu, pa tako jednog dana da je to nešto što će pokretati gospodarski razvoj Hrvatske. Jedno inovativno gospodarstvo koje mi mislimo da se neće dogoditi u Hrvatskoj bez pomoći akademske zajednice. Pretpostavljam da znate, danas i te gospodarski najrazvijenije zemlje svijeta, kada su u pitanju inovacije, sa sveučilišta upravo stiže 80% patenata i to je logično jer evo, na sveučilištima imamo i najbolje kadrove, imamo danas i najbolju opremu, prema tome ono vrijeme kada su nam inovacije i patenti dolazili iz garaža pojedinačnih inovatora polako u razvijenom svijetu prolazi. U Hrvatskoj, nažalost, još to nije došlo vrijeme, ali evo, mi kao sveučilište radimo intenzivno na tome da potičemo akademsko poduzetništvo na našem sveučilištu. I obzirom kao prorektor, obzirom da sam sa Veterinarskog fakulteta, dobio sam nekako u zadatak od rektora da prati malo i rad biotehničkog područja našeg na sveučilištu gdje se nalaze Agronomski fakultet, Šumarski fakultet i Prehrambeno-biotehnološki fakultet. I evo, oni koji su bili na toj sjednici prve gdje sam došao kao prorektor,
sigurno će se sjetiti da sam rekao da mi se čini da zapravo je upravo to jedno područje gdje Hrvatska ima najveću šansu, gdje u najkraćem roku može otvoriti najbrže i najviše radnih mjesta u Hrvatskoj, jer pola naše zemlje ili nije obrađeno ili su rezultati slabi, odnosno u nekim dijelovima i dalje se inzistira na tradicionalnim kulturama umjesto da se pređe na neke nove i profitabilnije kulture. Na Agro Startup konferenciji profesori sa sveučilišta te poduzetnici iz stručne prakse prezentirali su svoje poduzetničke ideje, te su na okruglome stolu predstavili mogućnosti i izglede za realizaciju projekata mladih poljoprivrednika i studenata završnih godina. Primjećujemo ovih dana, odnosno posljednjih nekoliko tromjesečja, možda već 7. ili 8. da bilježimo određeni gospodarski rast, ali znate vrlo dobro da taj rast dok ne dosegne 3,5% bruto društvenog proizvoda na godišnjoj razini, da ne pokrivamo s time niti kamate, a niti dugove koje imamo. Znači, ovih 2 i nešto što smo sada prešli, ništa nije dok ne dođemo do 3,5, onda smo na 0 i onda idemo dalje. Pokušao sam inicirati ideju da Agronomski fakultet zajedno sa ostalim fakultetima iz našeg područja, dakle ova 3 plus veterinarski, osnuju jednu start-up kompaniju gdje bi mogli zapravo poticati ne samo znanstvenike sa fakultetima, nego i studente da kroz taj centar onda otvaraju usluge, svoj daljnji rad. Nažalost, to se nije dogodilo, ali ja sad ponavljam ponovu ideju sadašnjem dekanu da poradimo ponovno na toj ideji i da krenemo i u tom smjeru. Gospodin Denis Matijević, predsjednik uprave tvrtke Agrofruktus, predstavio je svoj projektni zadatak. Razrada poslovne ideje vezane uz proces dovođenja voća i povrća od polja do stola. Natječaj je prvenstveno namijenjen studentima Agronomskog fakulteta. Prihvatljive su sve ideje vezane uz proizvodnju, preradu i stavljanje na tržište voća i povrća, kao i sve ostale ideje koje su na bilo koji način vezane uz voće i povrće. Agrofruktus grupa spremna je investirati u realizaciju najboljega projekta. Predstavljanje rješenja projekta održat će se na 2. poljoprivrednoj konferenciji Slavonika, koja će se održati 23. veljače 2017. godine na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku. Prošloga tjedna održala se revija studentskog filma. Festival koji je posvećen kratkometražnom filmu čiji su autori studenti. Revija studentskog filma drugu godinu daje priliku svim studentima da svoju kreativnost izraze kroz film, a u sklopu festivala prikazana su 42 kratkometražna filma koja su skuhali mladi filmokusci. 28. i 29. listopada održana je revija studentskog filma u dvorani MM centra. Revija studentskog filma festival je za filmske gurmane koji uživaju u malim zalogajima filmske umjetnosti. Kuharska palica festivala prepuštena je studentima koji su željni svoje radove javno prikazati u sklopu revije. Nastala je ideja iz toga što filmska grupa UPS-a pri studentskoj udrugi koja sve organizira, dakle Udruga za promicanje studentskih aktivnosti, skraćeno UPS-a, je prije godinu, dvije bila jako aktivna sa snimanjem isto tako kratkih filmića, amaterskih u našim studentskim prostorima i onda smo došli na ideju kao zašto ne bi vidjeli što drugi studenti isto rade i prošle godine je prvi put revija zaživjela točno s tom idejom i s idejom da nekako pomaknemo granicu između amaterskog i profesionalnog filma, tako da vidimo od sviju što rade i da spojimo i studente Dramske akademije sa tipa studentima drugih fakulteta koji rade isto na filmovima. I eto, ovo je druga godina za redom. Organizacija je tekla jako dugo, tipa prostor smo rezervirali još prije skoro pola godine. Žiri smo dogovarali još prije par mjeseci isto tako i onda smo malo po malo objavili prijave, pa kako su filmovi stizali mi smo ih zaprimali, komunicirali sa kandidatima, po Fejsu smo stavljali nekakve postove da to što više dođe do ljudi i zadnjih mjesec dana smo baš najviše igrali na to. Dosta se studenata odazvalo iz cijele Hrvatske, to mi je to jako drago za reći. Imamo filmove iz Zagreba, Splita, Osijeka, Rijeke sa raznih fakulteta, Likovna Dramska akademija, Filozofski, Zagrebački filozofski fakultet se dosta dobro odazvao. I, na primjer, imamo jednog studenta sa
rudarstva, na primjer. Tako da sve u svemu jako smo zadovoljni i time kako je naša organizacija tekla s naše strane, a i odazivom i filmovima. Filmovi su zbilja sjajni ove godine. Cilj je revije omogućiti mladim filmašima da predstave svoje radove i poticati audiovizualno stvaralaštvo među studentima u Republici Hrvatskoj. Svrha je ovako koncipiranog festivala upoznati studente sa filmskim okruženjem, ohrabriti ih u istraživanju vlastite kreativnosti i kroz neformalna filmska druženja povezati mlade filmske snage. Očekujem se zabaviti i upoznati ljude, prvenstveno. Prethodno je film što je bio na Doksu, na Liburni i na Kratki na brzinu. I zašto ne, meni je ovo divno, super, druženja sa ljudima sličnih interesa. U ovom zadnjem bloku je bio prikazan i naš, ajmo reći, spot animirani, kojeg je animirala Klara Rusan, moja prijateljica, a ja i još jedan prijatelj smo napravili glazbu i riječi. Ovo nam je drugi put da smo na reviji studentskog filma, prošle godine smo također bili, bilo nam jako ugodno, bilo je ugodno gledati tuđe radove. Neki su tehnički bolji, neki malo loši, ali to na kraju krajeva nije bitno. Bitno je da se ljudi bave filmom i da stvaraju nove radove. Ja nakon što sam odustao od ekonomije, koja je bila potpuno kriv odabir, nakon godine dana sam se odlučio baviti filmom, koji sam naravno volio odavno i sve. I planirao sam tad raditi igrani film i nešto pisao se scenarij, radio se storyboard i sve to i onda je došlo pismo doma naslovljeno na ujaka koji je preminuo prije 20 godina da ga se poziva na obljetnicu Bljeska. Normalno, uzeo sam kameru sa sobom, odlazimo svaki tjedan na ručak kod bake i podnio sam inicijalna reakcija kameru sa sobom i snimio sam reakciju obitelji na to. Poprilično neplanirano. Snimanje je trajalo 1 dan. Sve se snimalo u 1 dan, upoznao sam montažera fantastičnog Ivana Živelja koji mi je strašno pomogao sa filmom. Neovisno o tome, radili se o studentima dramskih umjetnosti, studentima koji se bave animacijom i multimedijom ili u sklopu novinarskih studija snimaju informativne materijale ili pak o studentima koji u slobodno vrijeme snimaju filmove i eksperimentiraju s medijima. Najvažnije je pokazati filmsko srce i otkriti jedinstveni zalogaj kreativnosti. A jesu li u tome uspjeli, reći će nam ovogodišnji žiri. Pa bilo je stvarno raznovrsnih filmova, svih filmskih rodova i filmovi su dolazili sa različitih sveučilišta u Hrvatskoj, što mi je recimo bilo jako zanimljivo, jer naravno ako živimo u jednom gradu, osuđeni smo da više manje pratimo tu scenu i ovo je bila jedinstvena prilika da vidimo što se događa u Splitu, Rijeci, Osijeku. To je recimo bilo baš jako vrijedno u cijelom ovom iskustvu. Pa u stvari sam proces odlučivanja nam nije bio kompliciran, vrlo lako smo se dogovorili oko pobjednika. Special mentione smo dogovorili isto stvari zajedno, tako da nismo imali nekih prevelikih borbi. Super je da postoji revija studentskog filma, super je da je ta nekakva inicijativa. Mislim, malo je začuđujuće da se malo prijavljuje studenata na ovu reviju. Koliko sam primijetio, mislim da je spomenuta neka brojka od 48 filmova, a mislim da je praktički samo akademija likovno-dramska, UMAS, duplo prevaziđe tu brojku. Tako da mislim da je poziv studentima da se prijavljuju, da je ovo festival za njih, da podižu nekakav nivo i jednostavno to će nekako zaživjeti, to jest s nekom tradicijom. Pristiglo je puno filmova iz raznih dijelova Hrvatske i sa raznih fakulteta. 4 nagrade je podijelio žiri i to 3 posebna priznanja koje su osvojili filmovi Show, Emotion i Emoj Luka, te Grand Prix nagradu koju je osvojio film Djevojke. 5. nagradu dodijelila je publika glasovanjem tokom projekcije, a osvojio ju je film Emoj Luka.
Prošloga tjedna održana je Arka, sajam inovacija. Upravo je ovakva manifestacija prigoda domaćim znanstvenim institucijama i sveučilištima za prezentaciju i promociju primijenjenih istraživanja, inovativnih tehnologija, proizvoda te usluga koja su od interesa za gospodarstvo. Izložba je i prilika da fakulteti svoje projekte približe široj javnosti te populariziraju znanost. U sljedećim će minutama dekan Građevinskog fakulteta profesor Claudio Pap ukratko predstaviti zanimljivi projekt koji su predstavili na ovogodišnjoj Arci. Pa evo, ja sam profesor Claudio Pap, ujedno i dekan Grafičkog fakulteta i jedan od autora ove inovacije koja ima temu nevidljivo označavanje u vizualnom infracrvenom spektru na dokumentima i tekstilu. Pa evo, ovdje imate, na primjer, ovu jednu statu sa tim različitim tekstilnim uzorcima koji imaju sakrivene informacije. Evo, ako pogledate sa ovom kamericom infracrvenom i ako vidite ovdje tu, pa možete malo i snimiti, onda ćete vidjeti zapravo potpuno jednu drugu priču kad gledate sa svojim očima i sad gledate infracrvenom kamerom. Znači, na primjer, čak i na ovoj kravati, ako pogledate ovdje, vidjet ćete isto skrivene i poruke, kao i na ovom uzorku, kao i na ovom donjem uzorku. Ali također ova zaštita se može implementirati na lijekove, kao što je već Jadran Galenski iskoristio, pa evo, svi proizvodi i pakiranje od Jadran Galenskoga imaju sakrivene poruke sa ovom našom zaštitom, pa kad stavite ovu kutiju, evo ovaj šareni dio pod infracrvenu kameru, evo vidjet ćete jednu skrivenu poruku. Samo trenutak. Tu. Evo, gdje se vidi prava skrivena poruka unutra kao zaštita. Isto tako imamo jako puno primjera gdje možete i ovakve stvari, evo, totalno Hrvatska pošta i u ovom uzorku. A zašto se skrivaju te poruke? Pa gledajte, stvar je u tome da se sve ovo što ste vidjeli ne da kopirati. Znači, kada se pokuša kopirati ili napraviti krivotvorina, onda sa običnom infracrvenom kamerom ne vidite te informacije i onda znate da je neko krivotvorio. Kako ste došli do te inovacije? To je jedan znanstveni razvojni put koji je star jedno 6-7 godina. Znači, puno jednadžbi je iza toga, naročito u smislu ovog dvostrukog gledanja u infracrvenom dijelu spektra i vizualnome, gdje vi u grafičkoj pripremi na računalu radite dvije slike, jednu sliku za infracrveno gledanje, drugu za vizualno, i onda imamo jedan posebni algoritam gdje se to zajedno spoji sa jednim softverom i onda se, evo, može izraditi ili tekstil ili bilo koji dokument koji će imati tu dvostruku sliku koji je zaštićen od bilo kojeg pokušaja krivotvorenja. U sljedećim minutama pogledajte prilog televizije Student koji su pripremili studenti Fakulteta političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Najljepše iskustvo je to kad se nepokretna bakica ustane i zapleše s tobom. Najljepše iskustvo je kad dijete koje je na intenzivnoj i oči su mu pune bola se nasmije. Malo dijete koje je beba napuštena pa plaće i onda ti dođeš i odsviraš joj nešto i njoj se na očigled osuše suze. Tak, ima jako puno tih najljepših trenutaka i to je naše gorivo zapravo. Sve ovo drugo su alati, a to je pravo gorivo za dušu. I to je taj bonus plaća za nas. Ne? Crveni nosovi dio su međunarodne organizacije koja djeluje u 10 europskih zemalja. Hrabro i s puno razumijevanja donose veselje bolesnima, nemoćnima i zaboravljenima. Marina Bažulić jedna je od 20 klaunova doktora koji djeluju u Hrvatskoj. Po zanimanju glumica i lutkarica, Marina rado preuzima ulogu sestre Milosrdić i donosi osmijehu. U situaciji kakav svijet je, mislim da je najljepša stvar da nas financira društvo, mi dajemo društvu sve što možemo.
da je to zapravo ono kako je davno od Grčke i prije, kako je umjetnost funkcionirala, da je postojala zbog potreba društva. I tu negdje ide moja vizija, dakle za druge, kao služenje, kao služiš za društvo, to je neka moja vizija. Iza naizgled neozbiljnog klauna stoji vrlo ozbiljan rad. Klaunovi iz udruge Crvenih nosova moraju proći gotovo 300 sati edukacije. Pritom razvijaju komunikacijske, psihosocijalne i umjetničke vještine. A da bi se snašli među bolesnom djecom ili u domu za starije i nemoćne, usvajaju i osnove medicine i bolničkih procedura. Kakav ti je danas dan, oblačan ili sunčav sam, u tvom kartonu piše želim biti zdrav, želim biti zdrav. Mi doslovce idemo u bolesničku sobu, mi ulazimo u područje rada liječnika, oni su nama to dopustili. To je veliko povjerenje, zato moramo znati što radimo. Zato naši klaunovi nisu volonteri, jednostavno to ne mogu biti. Odgovornost koju mi nosimo stalnim dolascima u bolnice je takva da vi stvarno morate raditi na sebi stalno. Kao klaun imate zapravo 3 ili 4 minute u sobi da nekoga razveselite, što ponekada je dosta teško zbog uvjeta u kojim se pacijenti ili bolesnici, štićenici ustanovo nalaze, ali evo zbog toga i služe sve te pripreme i radionice u kojima učimo kako u kratkom vremenu i s kojim alatima postići taj osmijeh i dobiti taj osmijeh, razveseliti osobu koja je u sobi. Crveni su nosovi s radom u Hrvatskoj započeli prije 5 godina. Krenuli su prvo u dječju bolnicu u Zagrebu, a onda se proširili na Osijek, Rijeku i Split. Prihvaćaju ih i djeca i stariji, imaju podršku od građana, a svaka donacija je dobrodošla. Ipak, biti klaun neobičan je poziv. Trebalo je vremena da ljudi uvide što i kako rade. Dosta su ljudi onako omalovažavali zapravo što to jest. Odnosno nisu razumjeli kolika je zapravo težina tog posla, ta emotivno-psihološka težina tog posla, jer ti zaista moraš biti dobro na svim razinama da bi to moglo ići raditi ovako radosno i lagano kako ja se to vama pričam. Jer da nisi, vjerojatno bi te puno toga pogađalo. U stvari u Hrvatskoj nije razvijena ta razina svijesti što je klaun. Da to nije zabavljač, to nije osoba koja ima periku i crveni nos. Klaun je vrlo specifična vrsta izvedbene umjetnosti i vrlo teška, jer klauna ne glumite, klauna morate naći u sebi. Znači, prije svega morate biti umjetnički dobro potkovani, morate imati vještine, a onda morate i proći cijeli taj proces pronalaska svog klauna. Stvar je u tome da imamo fenomenalne profesore i fenomenalne pedagoge koji rade s nama i koji zapravo otkriju u nekom trenutku svakom od nas da idiot postoji u svakome. Znači, mi smo svi, nosimo jednu masku socijalnoga pri kojem skrivamo tog našeg unutarnjeg idiota i onda ti oni samo pomognu malo ovako razmaknuti tu zavisu socijalne iluzije i otkriti koliko je tu bogatstvo gluposti unutar nas samih i naučite kako se nasmijati tome, kako preuzeti taj takozvani križ da se nama smiju. Klaunovi moramo držati do sutra. A da preuzimanje nečije tuge i boli, pa makar i nakratko puno znači, svjedoče i korisnici doma za starije i nemoćne Medveščak. Nemam prave riječi u rječniku kojem bi to mogla nahvaliti. Jer nama tu ništa drugo ne treba nego malo veselja i malo srca i ovako divne oči vaše koje se smiju i koje nam pokazuju svoje simpatije, da nas vole stare ljudi. Dao Bog da bi bilo što više tako plemenitih osoba kao i tu srećem. Tak i kad vas sretnem se osjećam kao da imam 15 godina. Verujte mi da bi zaplesala groficu Maricu, valcer i Straussa i sve što ovo poznam. I muziku neizmjerno volim. Samo nažalost sad više ne mogu. Tako smo mi stari jedno
I sretni i nesretni, znate, ne znaš sam, sretan si dok si još na nogama, dok možeš hodati i tako, i dok te neko još dojde posjetiti, da imaš još nekoga, a kad nemaš, onda je već teže. Presretni smo da nam neko dojde, znate kako je, tu si zatvoren, sam si i onda si sretan kad dojde tako veseli mladi ljudi kako ste vi. Sretni smo i tekako kad neko dojde. Živimo samo od ovog dana, živjet ćemo mi još. Mjesecima ću buljiti u ovaj zid, u ovaj plafon, a mislima ću biti uz vas. Kad vidim osmijeh, vjerujte mi, sva tuga me prođe. I jedino to velim. I uvijek svima mladima kažem, djeco, osmijeh ništa ne košta, ali jako puno znači. Kakav ti je danas? Velik je dio klaunovskog posla i rad s djecom u bolnicama. Sunčav sam, u tvom kartonu piše, želim biti zdrav. Želim biti zdrav. Taj čin susreta sa bolesnim bićem kojeg ti ostaviš sretnijim je toliki poklon na dušu da jednostavno postaneš zahvalan i shvatiš koliko su tvoji problemi mali. Upravo klaun nekako donese sebi, donese prihvaćanje situacije. I djeca to mogu osjetiti. Mogu osjetiti da klaun takav kakav je, neobičan, pomalo šlampav, nespretan, naravno to se uči godinama, im dopušta da oni budu to što jesu, da u situaciji koja je životno jako teška, ponekad i umiruća, da se pronađe trenutak životne radosti. Iako najčešće donose radost, crveni nosovi nisu tu samo da bi nasmijali. Oni pružaju podršku i utjehu, a na tome su im nerijetko zahvalni i brojni roditelji. Bili smo na Rebru i sad je došla mama. I klaunovi se moraju slikati sa mojim djetetom. Obavezno ljeto šaljem u školu da razrednica pokaže djeci, kolegama u razredu, da je njemu dobro u bolnici. Da nije mu teško. Znate, to je jednostavno nešto za što se vrijedi živjeti i raditi. Klaunovi doktori se, kako sami kažu, ne trude biti viđeni. Nije im u cilju okupiti što brojniju publiku. Oni posjećuju samo one kojima su uistinu potrebni. Zato, ako ih još niste imali priliku susresti, ne brinite. To samo znači da imate razlog više za sreću. Čuvari radosti i čaroli. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Gledajte nas ponovo i idućeg tjedna. Srdačan pozdrav!